Izgrađena na inicijativu ambasade SAD-a, Međunarodna škola u Podgorici sada može da primi i nekoliko stotina polaznika, što ranije nije bio slučaj. Njen direktor, Mitchell Elsvik, očekuje rast interesovanja inostranih porodica sa djecom da dođu u Crnu Goru i pruže im kvalitetno obrazovanje. Ono što pokušavam da kažem roditeljima jeste da ako žele da njihovo dijete nastavi da se školuje na univerzitetima u inostranstvu ili univerzitetima gdje se govori engleski jezik, najbolje bi bilo da djecu ovdje upišu. Veoma je teško biti podučavan na jeziku koji nije maternji. Potreban je ogroman rad. A jednom kad završite ovakvu školu, otvaraju vam se brojne opcije. U tom slučaju mogli biste da pođete bilo gdje. QSI, Međunarodna škola u Podgorici, samo je jedna od 37 koje postoje u svijetu. Elsvik objašnjava da su internacionalne škole osnovane da omoguće kvalitetno obrazovanje na engleskom jeziku doseljenicima koji žive u međunarodnoj zajednici. Djeca koja pohađaju međunarodne škole u mogućnosti su da se dosta kreću i da putuju, a kada odrastu, cijeli svijet im postaje opcija za zaposlenje i karijeru. Ne razmišljaju na način, sada moram da nađem posao u gradu ili bilo gdje u zemlji u kojoj sam odrastao. Oni smatraju cijeli svijet kao opciju. Inostrani i lokalni profesori, nastavnici i učitelji posvećuju intenzivnu pažnju svojim polaznicima. Podučavaju ih koliko je god to potrebno kako bi predmete savladali u potpunosti, kaže Elsvik. Njegov cilj sa aspekta direktora, ali i onoga ko podučava, jeste da osjeti da je napravio pozitivan pomak u obrazovanju te djece. Uvijek postoji šansa da kao osoba koja podučava pomognete djeci da dostignu ono što žele u životu. I mislim da QSI škole u tome uspijevaju, jer žele da stvore toplu i brižnu atmosferu. I to je ono što mi pokušavamo. Nadam se da kada ljudi dođu da posjete školu, osjećaju da je to jedno mjesto puno topline i brižnosti. A kada je posrijedi crnogorski jezik, djeca ga uče bez velikih problema. Za svoje potrebe i Elsvik je naučio neke osnovne riječi i izraze. Znam dovoljno kako bih se našao u prodavnici, zatim da naručim taksi, da dam neke smjernice, ali nažalost ne dovoljno da bih vodio razgovor. Važno je znati makar toliko kako biste mogli sami da uradite neke stvari, da ne morate stalno da se oslanjate na druge. Uprkos razlikama po nacionalnoj, vjerskoj i drugim osnovama, Elsvik ističe da se djeca vrlo lako privikavaju jedni na druge. To je naročito karakteristično za najmlađe. Potpuno je nebitno to što ne govore istim jezikom. Oni se uprkos tome igraju i druže. Kada se pojavi dijete sa drugačijeg govornog područja, to ne predstavlja problem. Tako da mislim da je veoma dobro za djecu da rastu u okruženju u kojem ne treba da ih plaši to što neki dolaze iz njima nepoznatih krajeva ili govore jezikom koji ne razumiju. Ta neprofitna međunarodna škola omogućila je profesionalan pristup učenju na najvišem nivou i stvorila mrežu prijateljstva među djecom širom svijeta.